je kod Milane Ivković. Aha, tako ti se zove učiteljica? Dragana Perić. Dragana Perić, aha. Dobra je. Je dobra? Ja ti se sviđa? Da. A to je važno da imaš dobru učiteljicu. Pa jeste. Naravno. Ali ta Milana Ivković, kad se prodere, brati moja se učiteljica stane čudeći. O, dobro. Puno opasna, a? Ne znaš. Ne znaš ti s kim imam ja posla. A ovdje se Žika igrao kad je bio mali. Jeste ovdje igrao košarku? Žika je volao da igra košarku. Aha, možemo da ga pitamo. Aha. Jer igra sad košarku nekad. Slabo, a? Joj, kad ga pitaš hoćeš košarku, ne, sljedeći put. Opet kad ga pitaš o taj sljedeći put, pa znaš nisam raspoložen. A kad treba da se sjedi da se igra šah, onda može. Aha. Zato što se sjedi. A znači voli da igra šah. Da, zato što se sjedi. A šta mama voli? Pa majka voli da gleda televiziju. Aha. Ja najviše volim da idem u školu. Aha. I šta još tata voli? Pa, da čitam novine i časopise. I kompjuter da ne zaboravim. Aha, voli kompjuter. Joj, kompjuter, kada bi ga prodao i ne bi ga kupio, usro bi se. Dobro ga voli, ja. What are you looking for? Here you go. Here's a tank. I was keeping it for you.